Psi su jako zanimljive životinje. Oni posjeduju mnoge sposobnosti kojih mi nismo ni svjesni, a učeći o psima zapravo učimo puno o sebi. Ako ste novi posjetili na kanalu i volite životinje, svakako vas pozivam da se pretplatite, a ako vam se video sviđa, podijelite ga s drugima. Lista Top 25 najzanimljivijih stvari o psima. Prva zanimljivost, psi mogu naučiti više od 100 riječi. Druga zanimljivost, pretpostavlja se da je u svijetu oko 900 milijuna pasa i njihov broj raste. Štenci dostignu polovicu svoje težine u prvih 5 mjeseci, a ostatak u sljedećih godinu dana. Štenci mogu spavati do 19 sati dok su u periodu rasta. Psi se mogu smijati i to je znak sreće i opuštenosti. Psi sa šiljastim podignutim ušima bolje čuju od pasa sa spuštenim dugim ušima. Psi mogu sanjati. Psi mogu sanjati noćne more i ako ih sanja često, smjestite ga u sigurniju i mirniju okolinu. U prosjeku, životni vijek pasa je 10 do 14 godina. Deseta zanimljivost, pasmina s najvećim životnim vijekom od 15 do 20 godina je pjevajući pas s Nove Gvineje. Pasmina s najkraćim životnim vijekom od 5 do 8 godina je bordoška doga. Najstarija pasmina na svijetu prema analizi gena je Basenji. Pripitomljavanje pasa započelo je prije oko 40 tisuća godina. Kada se psi i ljudi gledaju u oči, objema se oslobađa hormon oksitocin važan za povezanost i povjerenje. Najteža pasmina na svijetu je engleski mastif i može težiti do 140 kg. Ne postoje dva psa s istim otiskom nosa. Najmanja pasmina na svijetu je čivava i može narasti samo 15 cm. Prvi pas u svemiru bio je 1957. godine ruski pas Laika. Štenci imaju 28 zuba, a odrasli psi 42. 20. zanimljivost, boje koje psi mogu vidjeti su žuta, plava, smeđa, crna i bijela. Kada je psu vruće, njegov osjet mirisa smanji se za 40%. Prosječno, na svijetu jednom legu dođe 5 štenaca. Kastrirani psi žive duže. Aljaški malamut može podnijeti temperaturu do minus 70 stupnjeva. I 25. zanimljivost, jedna ženka i njezino potomstvo može u 6 godina na svijet donijeti 67 tisuća pasa. Jeste li iznenađeni s top 25 najzanimljivijih stvari o psima? I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom ti pozivam da se pretplatiš na kanal, podijeliš video s prijateljima i prijateljicama te da lajkaš video. Ako znaš da još neke zanimljivosti o psima koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom ti pozivam da se pretplatiš na kanal, podijeliš video s prijateljima i prijateljicama te da lajkaš video. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačujemo naše kućne ljubimce zdravima i veselima! Lijep pozdrav!